Prilikom posjete ministra trgovine, turizma i saobraćaja Tuzlanskog kantona i vršioca dužnosti direktora Direkcije cesta Tuzlanskog kantona općini Banovići, analizirana je dosadašnja međusobna saradnja, ali i dogovorene konkretne aktivnosti koje se planiraju realizovati u ovoj godini. Ovo je bio radni sastanak gdje smo konkretno se dogovorili o svemu. Sada sve ide u pripremu, odnosno u realizaciju priprema za tehničko izvođenje projekata o kojim smo danas razgovarali. Dogovorili smo dinamiku i plan realizacije prije svega kružnog toka i gdje je u toku izrada projektne dokumentacije i nadamo se već polovinom godine da će i krenuti izgradnja kružnog toka na području današnjih semafora, odnosno autobuske stanice. Nosilac aktivnosti na projektu Kružni tok Banović je Direkcija cesta Tuzlanskog kantona, čiji je zadatak da obezbedi neophodna financijska sredstva i svu potrebnu projektnu dokumentaciju. Mi smo raspisali tender i izabrali smo projektanta najpovoljniji koji će da radi taj projekat. U prvoj fazi ćemo ići sa izradom idejnog projekta koji bi trebao da smanji vrijeme izrade projekta, to je bio i prvenstveni cilj, a na osnovu kojeg ćemo uspjeti da riješimo imovinske odnose. Znači, kada dobijemo taj idejni projekat, uputit ćemo ga općini Banovići, na osnovu kojeg će ona da odredi da li imaju tu neki imovinsko-pravni problema. Izgradnja kružnog toka u Banovićima trebala bi početi polovinom ove godine. Projekat je vrijedan oko 1 000 000 maraka, a planira se završiti u 2017. godini.